se ovaj, onda će izvučati ja, ako nešto. Ja. Marija. Prvi rud, treći sjedi, onaj čovjek tamo na čošku. Vidi? To je manje taj Jović. Thank you.
Poslušajte nakane koje stavljamo u svetu misu. Jedna majka Gospi za zdravlje sina, jedna osoba zahvala blaženoj djevici Mariji za primljene milosti, Marija Čizmar Gospi od brze pomoći za brzo ozdravljenje muža Ivana, Marica Ostojić svim svetima na svoju nakanu, Anka Vukašin svim svetima na svoju nakanu, Marija Muhar svim svetima za zdravlje i Boži blagoslov obitelji, Marija Muhar svim svetima za nerođenu djecu, Luca Šuća, zahvala svetom Anti za uslišanje, Luca Šuća svim svetima na nakanu, jedna osoba svim svetima na nakanu, Mila Milinović svim svetima na nakanu, Panika Penava, zahvala Gospi za uslišanje, jedna osoba za uspješan oporavak jedne bolesne osobe i za mir, sreću i Boži blagoslov obitelji, Đuđica Fedotović na svoju nakanu, Mara Jukić svim svetima za zdravlje Boži blagoslov obitelji, Tereza Kraljević, srcu Isusovo i Marinu, za mir, zdravlje i Boži blagoslov djece i unučadi, Anka Kozakiv, svim svetima, za zdravlje i Boži blagoslov obitelji, Ivka Rakuljic, obitelji, za pokojnog sina Ivicu, muža Marina i sve pokojne iz obitelji Rakuljić i Hercegović. Tereza Kraljević, obitelji, za pokojnog muža Stanka i sve pokojne iz obitelji Kraljević i Valek. Anka Kozakiv za pokojnu tetku Maricu, sve pokojni iz obitelji Kozakiv, Bojtas, Najdek i za duše u čistilištu. Petar Tutek s obitelji za pokojnu majku Mariju Tutek. Ankica Tutek s obitelji za pokojne roditelje Maru i Miju Mihalić i Dragicu Tutek. Marijana Matanović, Zdenka Šimić i Ana Pejković s obiteljima za pokojnu majku Danicu Popović. Mara Jukić za pokojne roditelje, Mirka Janu Voloder, svekra Antu i svekru Peru Jukić, sestre Milu, Anđu i sve pokojne iz obitelji Voloder, Jukić i za duše u čistilištu. Berislava Rančić obitelji za pokojnog ujaka Brunu Španjo. Nada Lorković za pokojne roditelje, Tomu i Ljubu Mržjak, Josipa i Janu Lorković. Tereza Katavić s obitelji za pokojnog muža Josipa, sestru Mandu Gagurević i sve pokojne iz obitelji Katavić i Kovačević. Žeko Lukšić obitelji za pokojne roditelje, Ignaca i Mariju i sve pokojne iz obitelji Lukšić i Katavić. Obitelj Hrgić za pokojne roditelje i sve pokojne iz obitelji Hrgić i Dujo.
Đuđica Fredotović za sve pokojne iz obitelji Jurić i Fredotović, Ante Marković za pokojne roditelje i sve pokojne iz obitelji Marković i Šipić, Marija Marković za sve pokojne iz obitelji Vučić i Mihić, Panika Penova s obitelji za sve pokojne iz obitelji Penova i Šarić, Zdenka Brčić za pokojne roditelje Marka i Luciju Milinković i sve pokojne iz obitelji Brčić i Milinković, obitelj Buzov za pokojne roditelje Ružu Ivicu Milković, Jakova i Maru Buzovi, sve pokojne iz obitelji Buzov i Milković, obitelj Zrnić za sve pokojne iz obitelji Zrnić i Batista, Ivana Penava za pokojnu baku Božicu Zrnić i za duše u čistilištu, Nikola Drita i Ante Grgić za pokojnog Jozu Stanića, Ivicu i Danijelu Đokić, Dragu Perenc, Peru Duševića, Antoniju Brešu, Jozu Ivo i Mirka Bešlić, roditelja Antuna i Mariju Tavra, Marka Ružu Zoru Nikolu Jelu i Jozu Grgić i za duše u čistilištu, obitelj Hrgić za pokojne roditelje i sve pokojne iz obitelji Hrgić i Dujo, Ana Paternoster za sve pokojne iz obitelji Raketski i Paternoster, Nada Đaković za pokojnu majku Milicu, djeda Josipa i baku Mariju Koprivnjak, Pavica Galjar za pokojnog muža Tomu, roditelje Miju i Katarinu Krajc, Slavka i Štefaniju Galjar, sestre Ankicu i Leonoru Bračani, sve pokojne iz obitelji Krajc, Stanešić, Galjar i Kovač, Kristina Čohilj za pokojnog muža Silvija, nevjestu Margaretu i sve pokojne iz obitelji Pavlović i Čohilj, Jakica Krančić za pokojnu majku Mariju Pešelj, obitelj Ilić za sve pokojne iz obitelji Ilić, Franjić, Filipović i Matanović, Elena i Nada za pokojnog muža Martina i sve pokojne iz obitelji Ojurović, Rakitničan i Kasumović, Mara za duše u čistilištu, Marija Matković sa obitelji za pokojnu majku Gizelu Fekter o drugoj obljetnici, Ana Kolić za pokojne roditelja Antuna i Maru, brata Stjepana i sve pokojne iz obitelji Muhić i Kolić, Anđelka Bošnjak za pokojnog muža Ivicu i sve pokojne iz obitelji, Mladen Matošin za pokojne roditelje Josu i Matiju i sve pokojne iz obitelji Matošin, Danica Matošin za pokojne roditelje Ivu i Anu Čorkalo, sestru Karmelu i muža Ivu Čuzela i sve pokojne iz obitelji Čorkalo, Volga Baničević za pokojne roditelje Maru i Kuzmu, braću Željka, Vojka, nevjeste Palminu, Emu i Marinelu i sve pokojne iz obitelji Salečić i Peručić, Ivan Baničević za pokojne roditelje Antu i Vicu i sve pokojne iz obitelji Baničević i Hudulin, Nikola Orlović za pokojne roditelje Juru i Anticu, braću Šimu i Stipu i sve pokojne iz obitelji Orlović, Ana Orlović za pokojne roditelje Luku i Maru Brčić i sestru Milku, obitelj Korman za sve pokojne iz obitelji Korman, Kontrec, Korg, Žugec i za duše u čistilištu, Lidija Orlović obitelji za pokojnog muža Ivana i sve pokojne iz obitelji Orlović i Radoslav, Marko i Marica Ostojić za pokojne roditelje Andriju i Jelu, Luko i Maru Brčić i sve pokojne iz obitelji Ostojić i Brčić, Dragica Lovrić za duše u čistilištu za koje se nema ko spomenuti, Anka Vukašin za duše u čistilištu najpotrebnijima, Josip i Marica Pavišić za pokojnog rođaka Petra Pavišića, Josip i Katica Kovačić za pokojne roditelje Marka i Janu, Mirka i Maru Tičarić i za priju Maricu Gregurić, obitelj Topić za pokojne roditelje i brata Dragu, obitelj Gelo i Topić za pokojne Miru i Anto Crnčević i sve pokojne iz obitelji Bilić, Gelo i svu rodbinu, Marija Soboljevski za pokojne roditelje Mandu i Anto Soboljevski, sve pokojne iz obitelji Soboljevski, Matijević, Petrović, Brozović, Svajger i Franjić, Danica Kontrec obitelji za pokojnog muža Josipa, brata Adama, roditelje Kontrec i Medvidović i za duše u čistilištu, Ana Orlović za pokojnog muža Antu, pokojne roditelje Svekra i Svekru, braću Ivicu, Miru i Šimu, Antu, Krstu, Stipu, nevjeste Milku, Danicu, Jasnu, sestru Milku, Ivana i Mariju Ritoša, Donald Makombi za prijatelje Luketić, Marija Muhar za sve pokojne iz obitelji Rajčić i Muhar, Luca Šuća s obitelji za pokojnog muža Jožu i sve pokojne iz obitelji Šuća i Kođuman, Marinko Marina, Jasna i Gordana za pokojne roditelje i sve pokojne iz obitelji Anić i Jurešić, Josip i Marija Jurović za pokojne roditelje Josipa i Mariju, Blaža i Barbaru Pavlović, Danu Mariju Jurović, Iliju Batori sve pokojne iz obitelji Jurović i Pavlović, Mladen Zrnić za pokojne roditelje Jozefinu i Dragutina i brata Anto Zrnića, Ljubica Zrnić obitelji za pokojne roditelje Tomislava i Maricu, brata Ivicu Vidovića,
Neda Jovanović za pokojne roditelje Tomislava i Maricu, brata Ivicu Vidovića i pokojnog Živka Totića. Mila Milinović za sve pokojne iz obitelji Milinović i Bradarić. Volga Baničević za obitelji za pokojne Iveta Pecotić, Petrušac. Anđa i Marijan Jonjić za pokojne roditelje Iliju, Janu, Ivu i Ljubo Marjanović i sve pokojne iz obitelji Jonjić i Marjanović. Anđa Jonjić za pokojne Marka, Antuj, Verku Šola, Jagicu Lukenda i sve pokojne iz obitelji Šola i Lukenda. Milka Matanović za sve pokojne iz obitelji Matanović i Stanišić. Izvolite ustati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, slavimo svetkovinu Sviju sveti, kada se evo kao ova putujuća, hodočasnička, trpeća i zemaljska crkva prisjećamo da nismo evo sami na našem putovanju, da nas prati zagovor silne vojske svetaca Božji koji su evo zajedno u slavi Božjoj. Prisjećamo se evo da je crkva sastavljena i velim je od ove naše zemaljske, ali od one nebeske proslavljene crkve. Pa na početku ove svete mise pred Gospodina stavimo slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama braća da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, danas zajedno slavimo zasluge svih svetih. Molimo te, što je više zagovornika, udjeli nam i veće obilje svoga milosrđa. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje otkrivenja svetog Ivana Apostola. Ja, Ivan, vidih drugoga jednog anđela gdje uzlazi od istoka sunčena s pečatom Boga živoga. On povika iza glasa onoj četvorici anđela kojima bi dano nauditi zemlji i moru. Ne udite ni zemlji, ni moru, ni drveću dok ne upečatimo sluge Boga našega na čelima. I začujem broj opečaćenih. 144.000 opečaćenih iz svih plemena sinova Izraelovih. Nakon toga vidjeh ono velikog mnoštva
što ga nitko ne mogaše izbrojiti, iz svakog naroda i plemena i puka i jezika. Stoje pred prijestoljem i pred jagancem, odjeveni u bijele haljine, palme im u rukama. Viču iza glasa, spasenje Bogu našemu koji sjedi na prijestolju i jagancu. I svi anđeli što stajahu naokolo prijestolja i starješina četiriju bića, padoše pred prijestoljem Nice na svoja lica i pokloniše se Bogu govoreći: Amen. Blagoslovi slava i mudrost i zahvalnica i čast i moć i snaga Bogu našemu u vijeke vjekova. Amen. Jedan me starješina upita: Ovi odjeveni u bijele haljine, tko su i odakle dođoše? Odgovorih mu: Gospodine moj, to ti znaš. Oni će mi. Oni dođoše iz nevolje velike i oprali su haljine svoje i ubijelili ih u krvi jaganjčevoj. Riječ Gospodnja. Takav je naraštaj onih koji traže lice Tvoje, Gospodine. Gospodnja je zemlja i sve na njoj, svijet i svi koji na njemu žive. On ga na morima utemelji i na rijekama učvrsti. Tko će uzići na goru Gospodnju? Tko će stajati na svetom mjestu njegovu? Onaj u koga su ruke nedužne i srce čisto, duša mu se ne predaje iz praznosti. Takav je naraštaj onih koji traže lice Tvoje, Gospodine. On blagoslov prima od Gospodina i nagradu od Boga Spasitelja svoga. Takav je naraštaj onih koji traže njega, koji traže lice Boga Jakovljeva. Takav je naraštaj onih koji traže lice Tvoje, Gospodine. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Predragi, gledajte koliku nam je ljubav darovao Otac. Djeca se Božija zovemo i jesmo, a zato nas svijet ne poznaje što ne poznaje njega. Ljubljeni, sad smo djeca Božija i još se ne očitova što ćemo biti. Znamo, kad se očituje, bit ćemo njemu slični, jer vidjet ćemo ga kao što jest. I tko god ima tu nadu u njemu, čisti se kao što je on čist. Riječ Gospodnja. Aleluja. Aleluja. Dođite k meni, svi vi, izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti, govori Gospodin. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus ugledavši mnoštvo uziđe na goru, i kad sjede pristupe mu učenici, on progovori i stane ih naučavati: Blago siromasima duhom, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Da progonili su tako proroke prije vas. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste.
Na koji način mi koristimo riječ blago? Kome ćemo reći blago tebi? Možda kad neko dobije na lutriji lotu, pa onda mu kaže joj, blago tebi, da sam barem ja dobio. Kad nekom kažete da ste na Sisvete uspjeli naći mjesto ovdje u crkvi, niste morali biti vani ili u dvori, reći vam joj, blago tebi što si našao mjesto u crkvi. Dakle, koristimo možda evo te neke, tu riječ za neke zemaljske prolazne užitke. A evo Isusa smo čuli u ovom govoru na gori, da on ta blaženstva, odnosno tu riječ blago tebi, govori onima koji u ljudskim očima izgledaju kao da su prokleti, kao da su zaboravljeni od Boga i od čovjeka i od svijeta. Dakle, ili Isus onda ovim riječima želi provocirati siromašne, ožalošćene, zaplakane, one koji su u nevolji, ili pak uistinu, evo, to su ona prava blaženstva, to je ono što bismo i mi morali kao kršćani usvojiti i na takav način razmišljati. Evo danas slavimo svetkovinu svih sveti, dakle uz one poznate svece, svece koji su našli svoje mjesto u katoličkom kalendaru, svece za koje znamo, svece koji su kanonizirani od crkve, ima još evo i silno mnoštvo svetaca i svetica Božji kojima ne znamo imena, ali koji su evo svoj život posvetili evanđelju, posvetili kraljestvu Božjem, posvetili tome da svoj život oblikuju prema životu Isusa Krista. Evo kada imamo evo to silno more svetaca i svetica Božji, svaki od njih i od njih je jedinstven, univerzalan, svako je na svoj način evo nasljedovao Krista, živio evanđelje u datom vremenu i u datom prostoru, kako ih je već evo Gospodin raspoređivao i nadahnjivao. Pa tako evo imamo, ne znam, svetog Augustina, koji je isto svetac katoličke crkve, kao i sveti Ivan Pavao II, ali opet evo velim toliko godina i stoljeća među njima razlike, ali evo imaju opet nešto zajedničko. Pa o tome bi volio danas s vama razmišljati, što je zapravo evo zajedničko svim svecima, što bi mogli staviti kao taj jedan zajednički nazivnik. Je li to što su bili bezgrešni? Naravno da ne. Nijedan svetac nije bio bezgrešan, nijedan svetac nije imao ni tu svijest da je bez grijeha, nijedan svetac nije bio takav da nije morao ići na svetu ispovijed, ispovijedati se dragome Bogu, i koji je činio evo i grijehe po svojoj ljudskoj slabosti, osim naše blažene djevice Marije, koja je evo bila bezgrešna čitavoga svoga zemaljskoga, a i sada nebeskoga života. Pa onda što možemo reći, što je zajedničko svim svecima? Zajedničko je to evo što su uz tu svoju slabost i uz tu svoju grešnost se otvarali Bogu, dopuštali su da Bog zavlada njihovim životima i da Bog djeluje po njihovim životima. Pa upravo evo to nekako zajedničko svim svecima, koji su opet svaki od njih je univerzalan, jedinstven, ali opet evo zajedničko im je to što su dopuštali Kristu da uđe u njihov život. I oni koji nisu Krista oblikovali prema sebi, svojim potrebama, svojim željama ili svojim vizijama kakav bi Bog, kakav bi Krist trebao biti da se uklopi u moj neki životni raspored ili moj mentalni sklop, nego koji su evo dopuštali upravo suprotno, da Krist oblikuje njih, da Krist zavlada njihovim srcima i da i Krist se može onda po njima i proslavljati. Pa evo to nekako i vidimo veliki problem među nama kršćanima danas, gdje pokušavamo, velim, Krista nekako prilagoditi svom svjetonazoru, svojim potrebama i svojim željama, ili već kako mislimo da bi Krist trebao izgledati. Pa onda je, evo, i zaista neshvatljivo da imamo i toliko kršćana u ovome svijetu kojima je abortus, recimo, nešto sasvim okej, nešto sasvim prihvatljivo. Koliko imamo, dakle, katolika koji žive protivno nauku katoličke crkve i kojima je to okej.
koji to opravdavaju, kojima je to nešto normalno, a opet evo nazivaju se katolicima. Dakle, u svim tim stvarima gdje pokušavamo, velim, Krista, crkvu prilagoditi sebi, a ne obrnuto, time se već evo zatvaramo za taj put svetosti na koji smo pozvani, jer upravo evo svetost je želja i ona da u slobodnoj želji, volji i želji da nas Krist oblikuje, da nas Krist mijenja prema sebi. Nadalje, što bismo još mogli reći, što je zajedničko svim svetima? Evo, možemo reći to da su evo sveci, iako su bili jedinstveni, dakle osobe kao i svatko od nas, i koji su isto tako imali svoje slabosti, ali opet su, nekako rekli bi, sebe činili prozirnima, da se preko njih proslavlja Krist, da se u njihovim životima nazire život Isusa Krista. Svetost dolazi jedino od Boga. Nijedan čovjek, niti svi mi zajedno, ne možemo svojim naporima, svojim djelima, svojim molitvama učiniti da netko od nas bude svetim ili učiniti nešto svetim. Svetost je nešto što dolazi direktno od Boga. Ali evo onda, velim, gdje dopuštamo da Bog se nekako proslavlja po nama, kako kaže i apostol Pavao, gdje evo nekako ja se ne umanjujem i Krist raste u meni, Krist da se evo nazire u meni, Krist da se proslavi u meni. Nadalje, evo sveci i ono kada evo bismo čitali, proučavali životopise svih svetaca, ne bismo tamo otkrili da oni kako su rasli u svetosti, da su postajali sve svjesniji te svoje svetosti, nego upravo suprotno, što su više rasli u svojoj svetosti, što su se više približavali Bogu, to su postajali svjesni svoje grešnosti, svoje manjkavosti i koliko još toga treba mijenjati u životu da bi bili više nalik Isusu Kristu. Evo, možemo uzeti jednu sliku, recimo kada bismo išli prema suncu, prema nekom jakom izvoru svjetlosti, pogledali na sebe svoju odjeću, vidjeli bismo i one najmanje mrlje i one najmanje prljavštine. Ali ako bismo tu svoju odjeću gledali negdje u sjeni, negdje u mraku, izgledala bi nam savršeno čista. Pa to je evo slika čovjeka, kršćanina, koji misli da je svet, ako recimo dođe na ispovjed, pa onda ne znam da li je razlog, želi zadiviti svećenika ili pokazati sebe kako je on svet, pa kaže ja ne griješim, svima sam dobro, idem na misu, tralala, bla, bla, bla i ostale te stvari koje nikoga ne zanimaju, a najmanje svećenika u ispovjedi, a još manje Boga koji očekuje raskajanoga grešnika da mu, da na njega izlije svoje milosrđe, da na njega izlije svoje oproštenje. Stoga evo čovjek koji, velim, nije svjestan svoje grešnosti i koji ne zna nabrojiti svoje grijehe u sakramentu svete ispovjedi, dakle čovjek koji živi u mraku, u sjeni, i onda naravno da ne može ni vidjeti te svoje mrlje, ne može vidjeti te svoje prljavštine, te svoje grijehe, a boji se opet izići na svjetlo dana, na svjetlost, da vidi i da se ogleda evo u Kristu, pa vidi koliko sam ja daleko od Krista. Pa evo kada bismo proučavali živote svih svetaca, upravo bismo to vidjeli da im je isto tako zajedničko, dakle ta svjesnost da jedino od Boga dolazi svetost, da jedino Bog je svet, bezgrešan i bezgraničan i da smo mi, evo, njegova stvorenja koje ovisimo o njegovoj ljubavi, njegovom milosrđu, ali smo, evo, grešni i slabi, ali, evo, trudimo se nekako ostvarivati tu svetost. Pa stoga, evo, neka nam ova svetkovina svih sveti pomaže u ovom našem ovozemaljskom putovanju, da se ne zatvaramo u naše ljudske ograničenosti, u naše ljudske sljepoće, nego da se otvorimo Kristu. Da dopustimo da nas Krist oblikuje, a da bismo to učinili najprije, evo, potrebno je, velim, izići na svjetlo dana, stati ispred sunca našega gospodina Isusa Krista, pogledati se u njega da bismo vidjeli što to još nedostaje u mome životu kako bi bio što sličniji Kristu. Takav stav i takvi naši čini u našem duhovnom životu jeste evo koračanje putem svetosti. Pa evo budimo sveti
trudimo se živjeti tu našu svetost kako su evo to živjeli mnoga naša braća i sestre prije nas. Ljudi koji su bili isto tako ograničeni kao i mi, ljudi koji su prolazili još i teže situacije životne nego i mi, ali evo uspjeli su ostvariti tu svetost. Dakle, svetost nije rezervirana za neke određene rezervirane klubove, nego je svetost otvorena za svakoga čovjeka, jer svi imamo srce. Srce koje je sposobno ljubiti Boga, ljubiti čovjeka, imamo i pamet, barem toliko da smo svjesni Božjega postojanja i onoga svega što Bog čini za nas. Pa evo, uključimo i naše pameti, i naša srca, da zajedno rade na tome putu svetosti, da se i mi jednoga dana pridružimo toj nebrojenoj vojsci svetaca Božji. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. I u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Okruženi našom braćom i sestrama koje Gospodin uresio nebeskom slavom, zahvalni Gospodinu molimo da i nas posveti. Sve članove crkve obdari duhom siromaštva, a u žalostima svijeta utješi ih svojim duhom, molimo te. Obdari svu crkvu krotkima, gladnima i žednima, pravednosti i milosrdnima, koji će svijetu pokazati tvoju dobrotu, molimo te. Naš Gospodin Isus bio je čista srca, donio mir zemlji i trpio zbog pravednosti. Daj da ga nasljedujemo i tako postanemo tvoji prijatelji, molimo te. Mnoga naša braća i sestre u svijetu podnose nevolje, a mnogi su i život izgubili. Daj da ne mrze nikoga, nego kršćanski sve podnesu, molimo te. Tvoji sveti preobraženi sudovi crkve, daj da ih nasljedujemo i u vječnoj domovini budemo u njihovu društvu sa svojim pokojnima, molimo te. Hvala ti, Gospodine, za našu braću i sestre koji su postigli nebesku slavu. Daj da njihov primjer bude zemaljskoj crkvi pred očima i da nas tvoja milost posveti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Izvore vode žive, tvoj neka orosi duh, plodove loze i njiva, darovno vino i kruh, darovno vino i kruh.
ljubavlju tebi su dani. Za sveti žrtveni dan, za sveti žrtveni dan. Molite, braćo i sestre, da vam moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svoje ruku, da hvala slava svoje imena i na korist nama i čitave svoje svetice. Gospodine, neka ti budu mili ovi prinosi na čast svih svetih. Oni su već postigli besmrtnost, daj da se zauzmu za naše spasenje. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, da nas slavimo tvoj sveti grad, svoju domovinu nebeski Jeruzalem, ondje te zauvijek hvale preobraženi udovi crkve, naša braća i sestre u slavi. O nama u vjeri i mi putujemo, ohrabreni njihovim zagovorom i primjerom. I stoga sa svim svetima i anđelima tebe veličamo i tvoju slavu kličemo. Sve, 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 Gospodin Bog sama, u nas nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodine, Hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvojoj smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoje slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi i svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti
otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć i vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Ožalošćenima
Ti si jedini sveti u svim svecima, častimo Tvoja čudesna djela. Molimo Te, posveti nas da Te ljubimo iznad svega, te nas, zemaljske putnike, od ovog stola privedi na gozbu u nebeskoj domovini. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Izvolite sjesti, poslušajte obavijesti. Preminuo je Darko Turčić, sprovo će biti u utorak u 10 sati, o pokojnog Darka preporučao milosrđu Božjima obitelji izražavam sućut. Evo, prema sadašnjim odredbama u našu crkvu može stati 210 vjernika plus 30 ispred crkve, a s ovim evo, novim popuštanjima restrikcija ukidamo ono naše pravilo lijevo i desne strane, tako da sada svi koji žele mogu dolaziti, dakle, svakoga vikenda na nedeljne svete mise. Podsjećam da pravila za vjenčanja i za sprovode ostaju ista, dakle vjenčanja 150, sprovodi 100 ljudi u crkvi. Protekle dvije nedelje skupljali smo vaše priloge za misije, prikupilo se sve ukupno $11,065, novac je poslan fra Gerardu u Peru, koji vas evo sve od srca pozdravlja i zahvaljuje na vašoj dobroti. Od idućega ponedjeljka, dakle ne od sutra, nego onog idućeg koji je 9. studeni, možete početi upisivati svoje misne nakane za iduću godinu. Nakane možete upisati ili osobnim dolaskom u naš ured ili pozivom na telefon i to sve dakle unutar radnoga vremena našega ureda, a to je od ponedjeljka do petka između 9 i 1 sat, te vikendom nakon ovih svetih misa kada je u uredu sestra Regina. Ovaj tjedan je prvi petak u mjesecu, prilika za ispovjed je sat vremena prije svetih misa, a ovoga petka je i misa za sve pokojne iz naselja kardinala Stepinca. Misa je u 6:30 na večer, a prenosit ćemo je i na našem YouTube kanalu. Sutra, ponedjeljak, slavi se dušni dan. Misa će biti u 10 sati prije podne, isto tako evo prenosit će se na našem YouTube kanalu. Bliži nam se proslava svetog Nikole Tavelića, zaštitnika naše zajednice, pa evo zbog trenutne situacije ne možemo svečano i na uobičajen način piknikom proslaviti ovu svetkovinu, ali možemo duhovno. Stoga ćemo imati trodnevnicu, znači trodnevnu duhovnu pripravu za ovu našu svetkovinu koja će biti četvrtak, petak i subota, 12., 13. i 14. studeni, s početkom u 6 sati navečer, kada ćemo imati pobožnost i uvod u svetu misu koja će biti u 6:30 navečer. Isto tako evo i ovu trodnevnicu ćemo prenositi na našem YouTube kanalu. Od idućega tjedna moći ćete se početi prijavljivati za blagoslov obitelji koji ćemo ove godine zbog ove trenutne situacije obavljati u adventu, točnije od 7. do 16. prosinca. Evo ispoč mi dolaze fra Davor i fra Ivo.
zbog ove situacije ali ne možemo nikoga dobiti izvana iz Hrvatske da dođe u ispomoć, a onda si moramo tu međusobno pomagati, opet ne možemo svi u isto vrijeme, nego evo ovako moramo se malo dogovoriti, tako da evo kod nas će ovdje biti blagoslov, znači u adventu, što isto nije neuobičajeno jer u nekim dijelovima Hrvatske je to i uobičajena praksa, dakle u adventu da se blagoslovi u kuće, pa evo onda znači od idućega tjedna ćete se moći prijavljivati, prijavite se dakle što prije da se mogu napraviti rasporedi. Ako se velim da nema oni koji dan prije donesu prijavnicu, mogli bi lijepo napraviti raspored koji bi mogli onda imati vi uvid i znali bi otprilike kad bi se moglo doći, ali budući da ima uvijek oni koji zadnji dan donesu ili jutro prije nego mi krenemo već još zovu ili donose prijavnice, zbog toga ne možemo to napraviti, pa evo ovoga, ako se velim prijavite što prije, naprave se lijepo rasporedi i možete otprilike i znati u koje vrijeme će svećenik biti kod vas, možete pripremiti se za to. Van ispred crkve na oglasnoj ploči na ulazu imate dva plakata s informacijama o prikupljanju pomoći. Jedan je za kupnju kipa svetog Nikole Tavelića u istoimenoj župi u Rijeci, koja je ujedno evo i prva hrvatska župa koja je dobila titulara svetog Nikolu Tavelića, prvog hrvatskog sveca. A drugi plakat je za pomoć obnovi nekoliko crkava po Gorskom kotaru. Ima vas dosta iz tog kraja Hrvatske, pa evo pogledajte, možda je baš i vaša župa u potrebi za obnovom. Pa potičem vas evo da proučite plakate i pomognete koliko možete. I dakle danas imat ćemo blagoslov grobova, znači u jedan sat okupit ćemo se kod križa na groblju Liverpoolu, ne smije biti grupa veća od 100 ljudi, pa molim evo da se na to pazi, ostali malo dalje se onako raštrkajte, imat ćemo razglas, tako da se može evo pratiti molitve, dobit ćete blagoslovljenu vodu u čašicama i grančicu, kao i prijašnjih godinama, pa ujedno evo zahvaljujem naselju kardinala Stepinca, koje evo to svake godine organizira, čašice i grančice za blagoslovljenu vodu. A sada, nakon ove svete mise, evo u 11.30, znači negdje za 5 minuta, ćemo imati blagoslov vode i molitvu ovdje u crkvi za sve one koji imaju grobove, svojih najmilijih na drugim grobljima, Kemp's Creek, Leppington, može i Rookwood, isto i oni koji imaju u Liverpoolu, a žele evo ovako uzeti blagoslovljenu vodu i sami onda, bilo danas, bilo sutra ili koji drugi dan, poškropiti grobove svoj najmili i pomoliti se, dakle, možete onda ostati ovdje u crkvi. Što se tiče Rukuda, u jedan sat će biti zajednička molitva na prvoj sekciji, u 1.20 na drugoj sekciji, u 1.40 na trećoj hrvatskoj sekciji, dakle, to je Sveti Nikola Tavelić, pa evo za vas koji idete na Rukud, da znate otprilike, dakle, u koje vrijeme će biti na kojoj sekciji. A evo razlog zašto imamo dakle, ovu molitvu i blagoslov vode ovdje u crkvi, jer baš u nedjelju pada svetkovina svih svetih, pa fra Ivo mi ne može doći pomoći za blagoslov ostalih groblja, kao što je to običavao prijašnjih godina, pa evo onda smo morali nešto domisliti, smisliti, pa ćemo evo tako to napraviti. Puno evo obavijesti dolaze na puno stvari nam je pred vratima, ali evo bit će u listiću sve ovo pa ćete biti u toku. I neka vas sve čuva i prati Božji blagoslov. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Onaj dan, kad Gospod Bog, u dragaj dote Gospod Bog, daj da i ja budem blizu, u dragaj dote Gospod Bog. I sveti svi, kad uskrsnu, i sveti svi kad uskrsnu, daj da i ja budem blizu, u dan kad sveti uskrsnu.
nas, daj da i ja budem blizu, kad imenom će zvati.